U trenutku odvijanja afere Spice neki gospodarski savjetnici premijerke Kosor su savjetovali da bi bilo dobro da proda Podravku. Tada je Podravka imala najniže cijene dionica. Očito neki koji su imali nos za to shvatili su da je to pogodan trenutak da se domognu vrijedne kompanije. Tada je ona bila nekako na najnižim granama ugleda, stabilnosti i tako. I premijerka je gotovo već bila donijela odluku o tomu, vi ste to spriječili. I to ste javno priznali da ste rekli premijerke da ako se to bude dogodilo, da tog trena napuštate koaliciju. To je u istinu tako ozbiljno bilo. Da. Jer mi smo krenuli priču s time kako živjeti na određenim prostorima, a u mnogim sredinama su zapravo stvoreni uvjeti da nema opstanka i života. Jer onog trenutka kada su nestali nositelji gospodarskog razvoja, onda je nestalo i sve ono što je bilo prateće i usložno i servisno i tako dalje. I onda je nastupilo stanje, odi negdje drugdje. Ja živim u toj sredini. Ja sam se zalagao 90. godina kada je krenuo proces pretvorbe privatizacije da se, a imao sam tu sreću i takvu poziciju, da sam mogao razgovarati s ljudima i da smo mogli dogovoriti određene stvari mi tamo lokalno, što je za nas dobro, što mnoge sredine nisu imale tu sreću i tu šansu ili naprosto nisu pokušale. Najprije smo, nismo dozvolili kod one procjene, a bile oni koji su upravo to tako htjeli da se posebno procijeni Vegeta, posebno Dječja rana, uh-huh, posebno Mesna industrija, posebno Belupo i tako dalje. I da rastore Podravku. Onda bi to podijelili u segmente, onda bi brzo već je bilo zainteresiranih tko bi u koji segment ušao. Znači, sačuvali smo to kao cjelinu. Drugi put je to bilo situacija kada je krenuo interes da neki drugi dolaskom u Hrvatsku pozicioniraju sebe prema određenim kompanijama. Mi smo se tada riješili kredita EBRD-a, ja sam tada bio i član nadzornog odbora Podravke, osigurali firmi najmanje 16 milijuna godišnje dodane dobiti, jer je dotada taj kredit košta 12% kamate godišnje, a zamijenili smo ga sa manje od 4% kamate. I onda na kraju, ovo sada zadnje, kada je ponovo nastupilo jedno stanje, najbolje se od Podravke otkloniti. Pa kuda se ja mogu u onoj svojoj sredini otkloniti? Znači život toj sredini. Tamo je 6000 ljudi koji prima plaću. To je 6000 obitelji. Preko 20000 kooperanata. Mnogi ovdje u Slavoniji, moji Podravci tamo, Prigorci, nisu svjesni što znači pravi problemi ovdje bi trebali doći. Jer ovdje sam puno ljudi čuo. Predali smo žito, nije nam plaćeno. Uzeli su nam stoku, nisu nam platili. Uništeno je gospodarstvo radi potraživanja. Tamo se to ne događa, a tamo je preko 20.000 kooperanata koji, ako je dogovoreno da će se pšenica isplatiti do 1. rujna, onda 2. rujna nema nikoga ko nije novce dobio. Ako je meso isplata za 40 ili 50 dana, onda je to tada napravljeno. I ono što je važno, što su tamo brendovi, Vegeta je po meni svjetski brend ko Coca-Cola i u Hrvatskoj još takvih 3, 4, 5 drugih nema. Sigurno je da netko zna što to vrijedi i samo, sigurno je, još samo da vam to kažem, da to, budući u onoj fazi pretvorbe i privatizacije, Podravka nominalno sada po pretvorbenim dokumentima vrijedi 1,5 milijardu kuna, a sigurno je da jedan brend toliko vrijedi. Da. A kažete mi, evo, vrijeme nam je već iscurilo, ali evo, za kraj, je li premijerka tada bila svjesna da njezini gospodarski savjetnici imaju možda drukčije motive osim spašavanja politike koja bi se trebala kao u ono vrijeme odmaknuti od problematične Podravke? Da su im motivi možda bili da nekome namjestu posao?
Ha, čujte, teško je očekivati, a pogotovo u ovakvim tranzicijskim državama kak je Hrvatska, da netko nema interes i nešto šire, odnosno pogotovo ako je u funkciji savjetnika, da nije spreman savjetovati i šire i više njih. Mnogi smatraju da je njihov pravi uspjeh ako dvije strane nađu, znači da su jednu i drugu savjetovali. Da. Mislim da je i tu bilo takovih savjeta, ali mislim da je i ozbiljno shvatila sada kada su sasvim drugačiji rezultati, sada kada ta tvrtka ostvaruje one rezultate koje ostvaruje, vjerujem da ni njoj ni mnogim drugima tako ne bi padalo na pamet da se tvrtka prodaje, a pogotovo ne po onoj cijeni kao što ste vi rekli, da su neki mislili sad je prava zgoda da mi to čapimo.